desert za vaš sutrašnji meni, predlažemo da pripremite tortu sa kroasanima. Počinjemo sa pripremom patišmanja. U sud za mućenje polupamo jaje. Dodamo šećer i mutimo mikserom dok se šećer ne rastopi. Zatim u sud dodamo brašno, dodamo i prašak za pecivo i mešamo lopaticom do sjedinjavanja smese. Smesu rasporedimo u 3 okrugla kalupa obložena kuvarskim papirom. Kalupe stavimo u redno. Pečemo 20 minuta na 200 stepeni. U međuvremenu pripremamo filove. U šepu na šporetu sipamo 150 ml mleka, dodamo kakao i mešamo žicom za mućenje. 100 g čokolade izlomimo na parčad, dodamo je u šerpu i mešamo žicom. Kada smesa dobije potrebnu gustinu, sklonimo šerpu sa šporeta. U drugu šerpu na šporetu sipamo 600 ml mleka, dodamo prašak za puding i mešamo žicom. Nakon što puding dobije potrebnu gustinu, sklonimo šerpu sa šporeta. Preostalu čokoladu izlomimo na parčad, dodamo je u šerpu i mešamo žicom dok se čokolada ne rastopi. U sud za mućenje stavimo prašak za šlag krem, dodamo čokoladu u prahu, sipamo 100 ml mleka i izmutimo mikserom. Sipamo i 50 ml vode. Kada šlag krem dobije potrebnu čvrstinu, isključimo mikser. U dublji sud stavimo margarin, dodamo šećer u prahu i mutimo mikserom dok margarin ne postane perast. Dodamo ohlađenu smesu iz šerpe i izmutimo mikserom. Dodamo i polovinu šlag krema. Ponovo mutimo mikserom dok se prvi fil ne sjedini. U sud za mućenje sa preostalim šlag kremom dodamo ohlađeni puding. Mutimo mikserom dok se drugi fil ne sjedini. Patišpanje izvadimo iz kalupa i odstranimo kuvarske papire. Stavimo prvi patišpanj na tacnu za tortu i premažemo ga prvim filom. Na fil stavimo drugi patišpanj i premažemo ga drugim filom. Zatim na fil poriđemo mini kroasane. Na kroasane nanosimo preostali drugi fil. Na fil nanosimo i treći patišpanj i premažemo preostalim prvim filom celu tortu. Dekorišemo rolerima punjenim čokoladnim filom na stranični deo torte. Na gornju površinu torte i između rolera nanosimo kuglice od crne i bele čokolade. Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 2 sata. Dobar apetit!